Znači, da, ovo je treće masovno cijepljenje kod nas ovdje u dvorani Baldekinu. Po provjeri jutros 1000 ljudi je već, 1050 je već upisano, tako da uopće ne sumnjamo da će svi ljudi koji, za koje smo predvidjeli cijepljen, da biti cijepljeni. Ovo je danas puno više nego što smo do sada imali. Liječnici obiteljske medicine imaju program u koji upisuju svoje pacijente. Svaki pacijent ima svoje točno satnicu i termin kad treba doći i mislim da neće biti nikakvih problema. Imate 100% zaštite.